Bok ljudi, pozdrav svima. Evo nas opet u emisiji uživo, nakon nekog vremena stanke, odmora. Današnja tema je sram i neugodnost. Su najbolji prijatelji duhovnog rasta, duhovnog razvoja. Ljudi to ne razumiju baš. Vidim svakodnevno kako ljudi bježe, kako pokušavaju izaći iz neugodnih situacija. Iz tamo gdje se može osjetiti sram. Nelagod, joj, nije mi dobar osjećaj. Ljudi žele samo se prilijepiti za one ugodne osjećaje, tamo gdje se osjećaju ugodno. A znamo da je to ponekad nagrada koju svi zaslužujemo, da si napravimo stvari i život tako da se osjećamo ugodno, a ponekad to može biti zamka jer tamo nema rasta. Rast je izlazak iz zone komfora, iz zone ugodnosti, tamo gdje ćemo osjetiti kao nešto nas pika, nešto nas smeta nam nešto, kao možda čak malo i težina, možda čak malo i neugodnosti. To je najbolji primjer teretana. Ja znam nekad po sebi, kao nekad, joj, ne da me se ići u teretanu, ne da me se ići na trening neki, joj, doma sam tu fino ležim, pijem kavicu, grickam čips, neki gledam malo TV, kao onda odem u teretanu, onda mi je tako drago da sam tamo došao, da sam bio tamo za vrijeme toga. Evo vidite, to je, ljudi su istrenirani kao sram te bilo. Od djetinjstva, kao nemoj, sram te bilo, sram te može biti. Ljudi su istrenirani od djetinjstva da je sram nešto što trebaju izbjegavati. Da nikada ne smiju napraviti nešto što će stvoriti sram ili neugodnost. O tome se radi. Tu je najveća caka, tu je najveći problem. Znači da trebamo bježati od toga. Da to nije dobro. Da sram nije dobar. I onda kasnije u životu izbjegavaju te neugodne situacije. Ne možete reći nekome istinu. Ne možete reći nekome šta ako ga povrijedim, šta ako ovo napravim, pa bit će me sram. Ljudi ostanu zarobljeni i zatočeni u odnosima i u situacijama gdje im nije dobro, gdje propadaju, gdje bivaju uništeni u toksičnim odnosima zbog straha od srama. Ja ne govorim da treba namjerno stvarati sram i neugodnosti drugim ljudima. Ja samo kažem da ne treba bježati od toga, da se trebamo naučiti. Ne može, imamo neka uvjerenja iz kolektivne svijesti, ne možemo uvijek izbjeći taj sram, ali ne moramo ni bježati od njega. To isto kao da vam kažem, kao zdrava prehrana, jedi voće, jedi povrće, veganska hrana, vegetarijanska hrana, to ti je sve dobro za život, znaš. Joj, ne želim se tako osjećati dok to jedem. Zašto? A dobro je za tebe. Zašto? Zašto se ne želimo osjećati? Zašto bježimo iz toga? Nemamo pojma koliko je dobro da se naučimo biti u tim nelagodnim situacijama. Jer to je sve percepcija našeg uma. Ljudi, puno toga, ako radim ono što volim, bit će me sram. Ako uspijem u životu, bit će me sram. Ako dobijem na lotu, joj, sram je. Ljude je sve nešto sram, ne radi se o tim nekim svakodnevnim situacijama gdje vi, teško je reći partneru ili partnerici nešto, ili roditeljima, ili napravite neki potez u svojem životu, ne radi se o tome, nego se radi općenito da vi probijete ograničavajuća uvjerenja koje imate u glavi. Ograničavajuća uvjerenja koja kažu za puno raznih situacija da je to sram. Čim vi, iste sekunde dok vaš mozak nešto etiketira kao da je to nekakav sram, vi to zablokirate u svom životu. A možda je sram ili neugodnost taj koji će otvoriti vrata u vašem životu. Koji će vas dovesti do pozitivne promjene. Možda će vam to sram ili neugodnost dok prođete, možda će vam se ko zna kakva vrata otvoriti u životu i mogućnosti u vašem životu. Tako da ja bih rekao svakome da nemojte nikako to izbjegavati, nego da zavolite taj osjećaj. Ja sam zavolio taj osjećaj i osjetim ga danas kao sram i nelagodnost i osjetim tu vrućinu i nervozu, ali sam ga zavolio, ja sam se navukao na taj osjećaj. Obožavam taj osjećaj. I bez obzira što je neugodan i bez obzira što stvara te senzacije koje stvara u tijelu, svi znamo kakva je senzacija nam stvara sram, dobro je da ga zavolimo, dobro je da budemo prijatelji s njim. Ja želim srama u svom životu i neugodnosti. Želim da to osjetim.
Jer znam dok to radim da sam probio neka vlastita ograničenja i da sam izašao iz zone komfora. Da sam napravio ono što dugo vremena želim napraviti, da sam prestao misliti o tome šta će drugi misliti, nego da sam stavio sebe na prvo mjesto. Najbitnije je ono što ja mislim. Znači, za vas, za vaš život i za vaš svijet je najbitnije ono što vi mislite. Nema uopće veze šta drugi ljudi misle. Uopće nije bitno. To je njihova stvar, to je njihova slobodna volja. Bog im je dao slobodnu volju. Misli, brate mili, što god hoćeš misliti, to je tvoja stvar. Ali puno ljudi se stvarno tu jako sprečava i ograničava šta će onda neko pomisliti ako ja to napravim, ako ja to kažem, ako ja ovo obučem danas, ako ja napravim taj potez, šta ako će misliti ovo, šta ako će misliti ono. Da li shvaćate koliko vi svoju sreću ograničavate sa takvim razmišljanjem? Koliko puta ste već do sad svu sreću stavili negdje u pozadinu, na drugo mjesto, treće mjesto, 99. mjesto, daleko ste stavili svoju sreću? Koliko puta u svojem životu već? Razmislite malo o tome, koliko propuštenih prilika, koliko ste mogli do sad puno, puno, puno više sreće osjetiti u svojem životu, da nije tog srama, da nije tog straha od srama. Uđite u sram, proživite ga i onda posle toga je milina. Onda je super. Nemojte ga izbjegavati. Pustite to što su vas u djetinjstvu naučili. Sram te bilo, ne smiješ to, što su vas ponižavali drugi ljudi, što... To je bilo prije. Koliko puta ste, samo se zapitajte, u svojem životu stavili svoju sreću na zadnje mjesto zbog straha od srama ili malo neugodnosti što će netko doživjeti? Koliko puta ćete to nastaviti raditi? Koliko dugo ćete još u životu nastaviti živjeti na takav način zbog straha od srama ili neugodnosti da stavite svoju sreću na drugo mjesto, treće, deseto mjesto u svojem životu? Zašto živimo tako svoj život? Da svoju sreću stavljamo u pozadinu. Nešto što je najbitnije, nije uopće bitno šta radite. Jeste li konobar, jeste li iscijelitelj, jeste li direktor neke firme, nije uopće bitno šta radite, nije uopće bitno s kim ste u odnosu. Sa muškom osobom, sa ženskom osobom, sa starijom osobom, sa mlađom osobom, nije uopće bitno s kim ste, nije uopće bitno kakvi su vam hobiji, šta volite raditi u slobodno vrijeme, to uopće nije ništa bitno. Svi znamo jednu stvar koja je najbitnija, zbog koje svi živimo, koja nam je svima zajednička. Svaki čovjek, skoro 8 milijardi ljudi na svijetu, svaki čovjek ima jednu stvar koja je najbitnija i koju svi želimo, a to je sreća. O tome se radi. Ovaj cijeli video, ova cijela emisija je o sreći. Samo se radi o tome da dok mi krenemo prema toj sreći, često puta se pojavi sram i pita, a di ćeš ti? Pogledaj. Pogledaj šta sve ljudi mogu pomisliti ako nastaviš ići prema svojoj sreći. I onda mozak stvara te situacije i stvara to što se uopće 90% slučajeva neće ni dogoditi. I onda mi krenemo prema svojoj sreći i onda odustanemo. A ne, idem natrag. Neću nastaviti ići prema svojoj sreći jer me je identitet srama u meni uvjerio da će netko nešto misliti. Na primjer. I onda stanemo. A svi imamo tu jednu stvar, nije uopće bitno s kim smo, tko smo, šta radimo u svojem životu, nego samo nam je bitno sreća. Mene čini sretnim snimati ove videe, raditi heta tretmane, raditi neke stvari u svakodnevnom životu što radim, svako ima nešto što ga čini sretnim, ali bitno je da radimo to što nas čini sretnim, šta god to bilo, da se ne sramimo toga, da ne dopustimo da nam strah od srama da nas spriječi. To je, treba malo vremena, evo još nešto ću reći za kraj. Trenirajte se, ne možete sad pročitati jednu knjigu ili pogledati jedan video i sad da postanete samo tako oslobođeni od srama ili od straha od srama. Treba malo vremena da svjesno, da namjerno ulazimo u te situacije, znači to ne možete zaobići. To nema neki skraćeni put, neki trik kako da ja to izbjegnem. Nema. Jednostavno da uđete u to. Jednostavno da uđete u to i da proživite to i da osjetite to. Kao ako želite ići u teretanu, nabildati mišiće ili smršaviti, izgubiti neke kile, ne možete vi nekom dati 1000 eura, aj ti trči za mene svaki dan sat vremena ovdje tu trči, pa onda ću ja smršaviti. Ne, ja moram trčati da bi smršavio. Ja moram ići u teretanu, dizati utege, moram osjetiti taj napor, to pečenje u mišićima, moram se uznojit, moram se uspuhat, uzdisat,
mora mi porasti temperatura, mora mi srce raditi brže, ja moram napraviti taj napor kako bi dobio rezultate, tako isto i za sreću. Ponekad trebamo ući u taj sram i proživjeti ga i onda otpustiti, ali to je ta, kažem opet, to je meni tako dobar osjećaj, preporučam vam da se naviknete na taj osjećaj srama, da vam bude prijatelj i da prestanete izbjegavati stvari u životu, odugovlačiti stvari u životu i situacije neke sa ljudima, znate o čemu pričam. Čekam kao pravi trenutak, kao da se makne mogućnost da postoji neugodnost. Imam nešto za reći onoj osobi, ali i onda ljudi čekaju tako danima, tjednima, mjesecima da nešto kažu nekome, neće se to dogoditi. Neće postojati mogućnost kada ćete vi moći izgovoriti ono što iskreno mislite i osjećate toj osobi, a bez da ne osjetite sram. To se neće dogoditi. To će uvijek tu biti. To je nešto kroz što morate proći, isto kao što ako želite smršaviti kile ili nabildati mišiće, morate ići u teretanu osjetiti i trčanje i fitness i osjetiti to sve što osjećate. Isto je s ovim. Trebate osjetiti sram i nelagodnost. Ja dok osjetim, ja promatram samo to u sebi, onak kako mi ide kroz tijelo taj osjećaj i onda promatram kako kroz 10-20 sekundi kako otiđe, kako nestane. Više mi uopće toga, to uopće nije više bi, šta sad mene ima biti sram nešto prije mjesec dana? Popiknuo sam stalno, pao sam na pod pred ljudima prije mjesec dana, joj šta, to me, baš me briga za to. Uopće to nije bitno. Znači, sram je kratkotrajan. Ovo zapamtite za kraj. Sram je kratkotrajan, sreća koju dobivate nakon toga, oslobođenje, osjećaj slobode. Ja mogu slobodno živjeti svoj život, imati ono što želim imati. To je dugotrajno. To je vječno. Znači, sram traje 10 ili 20 sekundi, možda čak i par minuta ako previše razmišljate ili se držite za to. A sreća koju dobijete, oslobođenje, to traje za cijeli život. I za to se isplati boriti i za to se isplati proživjeti taj sram. Ako trebate pomoć sa oslobađanjem od srama ili sa strahom od srama, javite se za tretmane teta isciljivanja. Ovaj tjedan imam čak akciju, sad ću staviti na Facebook. 3 plus 2 gratis. Ako se uzme paket od 3 tretmana, dobija se još 2 teta tretmana gratis. To je super akcija, nisam to imao dugo vremena. I onda opet je nakon tretmana, ja sam vam maknuo te blokade, ja mogu čak u jednom tretmanu maknuti blokade za sram. Opet ćete vi trebati ulaziti u neka iskustva u svojem životu da biste to pobijedili. Biće vam puno lakše poslije tretmana, ali opet treba tu i to fizičko iskustvo. Tako da eto, sve je na nama, sve je na vama, sva odgovornost i sva moć, sve je na vama. Opustite se, uživajte, sprijateljite se sa osjećajem srama i neugodnosti i to je to. Vidimo se. Pozdrav.